Znate, kada je Lucifer pao iz raja i kada je povukao trećinu svih anđela, onda je to napravio zbog toga jer nije htio priznati da on treba nekomu služiti. Još bi možda i mogao služiti Bogu, ali čovjeku kojem bi nekako trebao služiti, jer čovjek je kruna stvaranja, to nije htio. I rekao je, neću služiti. I nije. I otišao je u pakao zbog toga. Nekako je to i jedan od motiva koji se proteže kroz današnja misna čitanja, gdje vidimo u prvom čitanju koji je Pavao pisao Efežanima u tom pismu, gdje se poziva na priznavanje autoriteta u ljudskom životu. Svaki od nas ima neki autoritet kojim se mora podvrgnuti. Tako je ovdje bilo u Bibliji, u ovoj poslanici gdje Pavao potiče djecu da poštuju svoje roditelje koji su njima autoritet. Moraju slušati svoje roditelje, moraju činiti ono što roditelji kažu. Isto tako i obrnuto ide gdje roditelji trebaju slušati svoju djecu, ali to nekako nije pitanje autoriteta, nego više pitanje ljubavi. Ali onda poslije toga govori se ne samo o tome da djeca trebaju slušati svoje roditelje, nego to pitanje autoriteta se proteže na jednu stvar koja je dosta nezgodna ovako za razmišljati, a to je pitanje ropstva i robova, gdje Pavao kaže da robovi trebaju slušati svoje gospodare i praktički time priznaje ropstvo kao jedan društveni sistem koji je u redu i koji je priznat. Istina naravno nije takva i ropstvo sigurno nije nešto što bi priznao niti Sveti Pavao, niti crkva kao takva. I iako ovo nije trenutak kada bi sada trebali o tome razgovarati, jer to je malo kompleksna tema, ali recimo samo da u to vrijeme ropstvo nije bilo onako kako mi zamišljamo danas. Danas mi zamišljamo robove kao one koji su u lancima, koji se bičuje, koji nemaju nikakva svoja prava i tako dalje. U to vrijeme ropstvo bilo, iako je bilo i tih stvari jasno, međutim ropstvo u ovom kontekstu je bilo takvo društveno uređenje gdje su robovi bili oni koji su praktički morali odslužiti neki svoj dug, pa su onda to odslužili s obzirom da nisu možda imali novaca, pa su onda to odslužili kod neke osobe i onda su toj osobi bili kao robovi. Ali to je bilo jedno društveno uređenje koje je bilo opće prihvaćeno u to vrijeme i nije ono idealno, naravno da nije idealno, ali evo neke stvari su se počele mijenjati sa dolaskom Isusa. Jer vidite kako Pavao ovdje kaže, koliko god on da kaže robovima da slušaju svoje gospodare, ali tako isto i gospodarima kaže da poštuju i vole svoje robove. Ako se sjećate kada je Pavao pisao pismo Filemonu, pa je govorio za jednog svoga prijatelja Onezima, koji je došao kod Filemona i kaže on Filemonu, primi ga, ali ne više kao roba, nego primi ga kao jednog svoga prijatelja. Dakle, Pavao ide za time, a i cijelo kršćanstvo, da se ropstvo iskorijeni. Pa makar i ovakvo, koji nije ono ropstvo koje mi zamišljamo možda u 19. stoljeću ili nekom drugom vremenskom razdoblju, gdje robovi nisu imali nikakva prava, nego drugačije, ali i takvo ropstvo se treba ukinuti. Ali Bog ne radi stvari preko noći. Može napraviti preko noći, ali ne radi. Zato i ovdje isto, dok su se neki uvjeti ispunili, ne mogu se društvena uređenja, neće to Bog napraviti da će promijeniti društveno uređenje samo ovako. Doći će on s neba i odmah napraviti reda i vratiti se nazad na nebo. To tako ne radi, nego Bog nekako suptilno potiče ljude, društva na promjenu, nadahnjuje ih snagom svoga duha, tako da se i sve one loše društvene negativnosti mogu ispraviti, popraviti i pokrenuti u pravom dobrom smjeru. Tako i ovdje. On preko svetoga Pavla nadahnuje da nekako promijeni to ropstvo, da neće više biti ropstva, ali sada dok postoji, ajmo mi od toga društvenog uređenja dok postoji napraviti nešto najbolje moguće. I tako, evo, Pavao gleda da se tako nešto i napravi. S vremenom se to ropstvo i ukinulo, ali evo sa Svetim Pavlom i sa Božjim nadahnućem sve je počelo. No, dok još ropstvo postojalo, pitanje autoriteta je još bilo tu.
u Evanđelju vidimo kako Isus kaže, odgovara na pitanje, jer ljude to zanima. Ljudi pitaju, jel imali malo koji se spasavaju? To isto kao da pitaju, a kako će biti u raju, a kako Bog izgleda? Nekako mi ljudi smo sposobni za takva pitanja, pomalo banalno, tako i ovdje. Jel ima puno onih koji će ići u raj, a ima malo onih, a ko će ići u raj, a ko će ići u pakao, a ko će u čistilište? I tako to su stvari, evo, koje ljudi pomalo, banalno pitaju, ali Isus je ovoga puta shvatio to pitanje ozbiljno, gdje kaže da je malo onih koji se spasavaju. Puno će njih doći i kucati na vrata, ali vrata će se otvoriti samo za malobrojne. A to je zato jer malobrojni idu, kako se kaže, putem kojim se rjeđe ide. A put koji vodi u propast, kako kaže Isus, je širok i utaban, nekako izgledam kao autocesta. A put koji vodi u raj, barem ovaj na zemlji, ovaj put koji vodi u raj, vodi kroz neko, ako se možemo tako slikovito izraziti, kroz neko šipražje, kroz neke stazice, kroz neke guste šume, ali mi znamo gdje je cilj ako mi imamo ispred sebe taj cilj. Ali badava nama bilo koji autoput ako mi ne znamo kamo želimo ići. Ako mi znamo kamo želimo ići, onda nam je dovoljna i mala uska stazica kroz gustu šumu. Ako ne znamo, može taj autoput ići do kraja svemira, ali to nama neće ništa značiti. Ali evo, danas je nekako svijet pun ljudi koji ne znaju gdje idu, koji se možda postavljaju kao oni koji imaju nekakav cilj ispred sebe, ali taj cilj je kratkorečni cilj. To je kao kad idete autoputom i imate jedan od ciljeva da dođete, da pređete sljedećih 100 metara, sljedećih 500 metara i onda ćete doći na kraju tih 500 metara. A šta dalje? Pa ne znam. Onda ću se zadati drugi kratkoročni cilj, pa sljedeći kratkoročni cilj, pa jedan kratkoročni za drugim, za trećim, pa i nikad kraja tome. A skroz krajnji cilj, to ne postoji, toga nema. Zato možda ljudi si zadaju, evo moram položiti neki ispit ili dobiti dobru ocjenu iz testa ili proći dobro razred ili napraviti ovaj posao dobro, moram ili skuhati ručak, oprati veš ili tako. Mnogo kratkoročnih ciljeva si može čovjek zadati. Ali onaj dugoročni, to svima fali. Zato i ovdje Isus kaže, mnogi će doći k meni i reći će na kraju svega, kada jednom dođe smrt po sve nas, mnogi će doći i reći će, Isuse, pa to sam ja, pa znaš me, pa ja sam i s tobom jeo i pio i naučavao si po našim trgovima, sretali smo se stalno, a Isus će reći, ne poznam te. Na neki način mi ćemo biti oni koji će reći Isusu drugim riječima nego što je ovdje napisano, Isuse, pa znaš kako sam ja pomogao onom siromahu koga sam vidio na cesti, pa znaš kako sam ja pomogao nekoj osobi, kako sam udomio, nekoliko pasa ili mačaka, kako sam napravio ovo ili ono dobro. A Isus će reći, ko si ti? Ne poznam te. A to će reći zbog toga, ne zato jer su te stvari loše koje neko napravio ili udomio neke životinje koje nisu imale doma ili pomogao nekim ljudima i tako dalje, nego iza svega toga što čovjek čini dobro, ako nema onaj konačan cilj, zašto to čini? A sve što je dobro činimo, mi moramo činiti samo u ime Božje, ništa drugo. Ne smijemo činiti u ime Božje, u ime svoje, ili da se možda ja dobro osjećam, ili da nekako ispunim neku dužnost, ili da mi savjest bude mirna. To isto mogu biti razlozi zbog kojeg mi možemo učiniti nešto što je dobro. Ali sve će to eksplodirati kao mjehur od sapunice. Ako mi nemamo Boga kao konačni cilj, kao konačni motiv našega djelovanja, jednostavno to će sve eksplodirati. I onda će nam Isus reći, da, to si možda ti napravio dobro, ali u svome srcu nisi imao mene. Ja zbog toga što nisi imao mene, vidiš koliko si stvari loše napravio u životu. I to jednostavno ide tako. Ako mi ne činimo stvari zbog Boga, onda će onih stvari koje mi loše činimo u životu biti puno veće. Puno veći broj. Da bi mi mogli činiti one prave stvari, one stvari koje su dobre, jedna je stvar važna iznad svih, a to je da priznajemo Boga
u svome životu kao autoritet. Boga, Isusa, dakle Boga Oca, Boga Sina, Boga Duha Svetoga i crkvu. To su stvari koje mi u našem životu moramo priznati kao autoritet. Ono što Bog kaže, mi moramo činiti, jednostavno moramo. Ali ako se sjećate jučer što smo rekli, zato jer nas Bog voli, on nam nikad neće zadati stvari, zapovjediti koje izlaze izvan okvira ljubavi. Neće nikada. Mi trebamo činiti ono što Bog kaže, a to nikada neće biti nešto loše. Ali trebamo. Koliko god nam je možda teško i možda se nemamo toliko hrabrosti ni snage podnijeti neki Božji zahtjev, jer Isus od nas traži puno puta neke teške stvari. Odi sa svojim susjedom s kojim si u svađi i pomiri se, ti mu prvi pruži ruku, nemoj čekati da on tebi dođe, to je teško. Ili znam da te sada boli glava ili patiš od neke bolesti, i ja ti neću uzeti tu bolest i dalje ćeš patiti, ali prihvati to zbog mene. I to je teško također poslušati, bez daljnjega. Ali Isus to traži od nas, mi to trebamo učiniti, zato jer on zna što je dobro za nas. I ono što crkva kaže također u svojem nauku, to je ono što mi trebamo prihvatiti, koliko god nam možda ne pasalo. Koliko god možda da crkva kaže u jednom trenutku oni koji su rastavljeni, koji su se oženili u crkvi pa su se rastavili i žive sa nekim drugim u pravome braku, ti ne mogu ići na pričest, ne mogu se ispovijedati. Dobro, sad je malo nešto drugačije, ali da ne ulazim sada u bit toga. Ili ako crkva kaže osobe koje su istospolne orijentacije, ako možemo tako se izraziti, one ne mogu ući u brak. Njih dvije međusobno. I sad nama to može nekako se činiti ružno i šta se crkva petlja u to i neke druge stvari koje crkva kaže i zapovjeda brojne su, ali sve to ima smisla. Ovo nije trenutak gdje se sad možemo osvrtati na te stvari, ali ima smisla i trebamo slušati crkvu zato jer je crkva praktički Bog. Otajstveno tijelo Kristovo je, gdje je Krist glava, a mi smo tijelo, a sve čini crkvu. I ono što kaže crkva, a tiče se vjere i morala, dakle ne moramo mi slušati sve što crkva kaže. Ako neki biskup kaže koja je hrana najbolja, možda njemu najbolje, možda nama nije i tako. Koji je nogometni klub najbolji, možda njemu je dobar, možda meni nije. I tu ne trebamo slušati crkvu, niti papu, niti biskupe, ali onome što se tiče vjere i morala, to u svakom slučaju trebamo. Nemojmo biti kao Lucifer na početku koji je rekao neću služiti kada je trebao služiti čovjeku. Nego budimo oni koji će reći ja hoću služiti. Hoću služiti Bogu i hoću služiti bratu čovjeku. Jer to je ono što Bog želi, to je ono što je Bog napravio. Pa neka nam Bog pomogne u tom nastojanju, neka nam pomogne da mi možemo radosna srca služiti, što nije lagano, da mi možemo radosna srca služiti i da prihvaćamo čovjeka koji je blizu nas, da mu pomognemo ako treba i da poslušamo Boga, da poslušamo njegov autoritet i onda tako i dođemo u kraljevstvo Božje, tako da budemo oni koji će doći, koji će biti među onim malobrojnima koji se spasavaju. Pa dao Bog da bude tako. Amen.